Poštovani slušatelji, da li ste svjesni da svi problemi čovječanstva i Hrvatske i tvoji osobni mogu se riješiti jedino ako smo s Bogom i s Isusom Kristom? Smo li svjesni da ne postoji nitko na ovoj zemlji, nije do sad nikad ni postojao, neće ni biti nitko ko može riješiti probleme zla, bolesti, smrti, besmisla, ovisnosti, poroka, ratova, mržnje, terorizma? Da li smo svjesni, dakle, da je samo jedan jedini čovjek u povijesti čovječanstva koji zna sve, ima sve informacije o čovjeku i koji može sve? Nemamo drugog. I da li smo svjesni da je Europa postala kulturna i vrhunska i prva u svijetu, dakle, nosi i pravne, koje kakve nove i nove ljudske čovjekoljubive odluke, i kulturne, i znanstvene, i tehničke, i tehnološke, i medicinske, i umjetničke, sve je Europa bila. Ali samo zato što je postala kršćanska. Svi kad razmišljaju, otkud to da je cijela Europa kršćanska? Od sjevera do juga, istoka do zapada. Svaka država je kršćanska najprije. Turci su uzalud nastojali da to spriječe, nisu uspjeli. Cijela Europa je kršćanska. Da li je ona pravoslavna ili protestantska ili katolička, to su sve kršćani. Ona je kršćanska. Ona zna za Isusa Krista, ona zna za evanđelje, ona zna za krštenje i krizmu. I Europa od toga živi. I da li smo svjesni zapravo da svijet, kad je to tako s Isusom Kristom, da ima jedino mogućnosti, da je ono što treba svijetu je da svijetu donesemo Isusa Krista. Ali kad to kažem, poštovani slušatelji, onda ne mislim to da sad izađemo na ulice i pričamo o Isusu. Kakva korist od toga? Neće niko ni prihvatiti Isusa takvog, jer takav je Isus bespomoćan, takav kakav je u tebi i meni, to nije ništa. Isus koji uvjerava, koji dakle svjedoči svojim djelima kroz mene, to je nešto drugo. Tek kad mi postanemo, kako sam rekao u prvom i drugom dijelu, s Isusom povezani totalno, i kad Isus počne po nama činiti već svoja djela i čudesa, i kad budemo znali svim ljudima jasno pomoći da se oslobode predrasuda o njemu, o svijetu, o grijehu, kad se dakle okrenemo totalno k njemu, da ćete vidjeti kako će cijeli svijet željeti biti takav. Ja se sjećam kako sam ja tek kad sam došao iz Rima sa studija, pa sam na fakultetu predavao, ja se dobro sjećam kako zapravo cijelo to moje predavanje na fakultetu nije nikad urodilo neće da se neko posebno obratio, postao bolji čovjek. Ne. Oni su dobili znanje i ništa više. Ali ja sam držao istovremeno studentima sa svih fakulteta u Zagrebu, držao sam preko 1000 je znalo biti. Držao sam predavanja, ali smo imali molitve, ali smo zazivali Duha Svetova, imali smo iskustvo Duha, darove Duha. I to je ono što je zapravo njih neprestano privlačilo. Crkva u Frankfurtu bila prepuna. Seminari koje držim prepuni su, nema mjesta. Imali smo pred Uskrs upravo takav seminar 3 dana. Prepuna dvorana na Šalati. Ljudi stoje sa strane. Ljudi čeznu da im se pripoveda o Isusu živom, ali drugo da oni dožive to prisustvo Isusa živoga. Tada imaju onda njega, a onda kroz njega informacije i snagu da izdrže, ali da promijene svijet i sebe. Dakle, Isusa dati drugima, to znači upiti Isusa u sebi najprije. Zato sve to mi možemo imati, pa imamo Radio Mariju, imamo HKR, pa stalno su o Isusu priča, pa recite mi, da li je Hrvatska postala time bolja? Ali ako mi koji govorimo na Radio Mariji, prije nek dođemo na mikrofon, zaista u duhu budemo, oprostimo onima kojima ćemo govoriti, molimo nek oni nama u duhu oproste sve.
ako molimo Boga da nam oprosti, ako molimo Duha Svetog da me napuni i da On govori, ne ja, garantiram da će biti bezbroj uvijek novih i novih obraćenja. Isus je rekao da idemo čitav svijet i da sve ljude učinimo njegovim učenicima. Učenicima, ne mučenicima, nego učenicima. Prema tome nam je to, ali on je rekao da nosimo njega, a ne da pričamo o njemu. Jer jedno je držati vjeronauk u školi, pa i u župi, gdje učiš djecu. Isus je živio, Isus je činio takva i takva djela, Isus je napravio to. Imamo 7 svetih sakramenata, imamo i 7 glavnih grijeha, imamo crkvene zapovjedi. Sve to učiš djecu. I djeca znaju, izbrbljaju sve. I onda kad dođe krizma, pobjegnu iz crkve. Da su postali kršćani. I su li primili Duha Svetoga? Da li je samo znanje vjeronauka, dakle znanje kršćanske vjere, da li to čini čovjeka sposobnim da primi silu Duha Svetoga? Mi se igramo sa sakramentima, dakle. Mi se u školskom vjeronauku igramo. Mislimo da djeci treba znanje, ma djeca će dobiti znanje i u drugim predmetima iz povijesti i slično, o Isusu, crkvi i kršćanstvu. Ali ono što djeca trebaju, to je iskustvo Isusa Krista, prijateljstvo s Isusom Kristom. Jer Isus Krist nije neko božanstvo, prijatelji dragi. On nije neko otuđenje, on nije nešto u zraku. Nije negdje na Marsu i na zvijezdama i na mjesecu. Ne, to je osoba, čovjek. Čovjek naše ljudske povijesti, pa prije 2016 godina se rodio. To je Židov, naš prijatelj. I voli nas, tako zna hrvatski dobro govoriti. Samo ga slušajte. Izvrsno zna hrvatski. Pa njegova majka govori hrvatski stalno u Međugorju. Znate kako je to dobro? I tako možemo znati, dakle, se u nebu govori hrvatski. Pa čak u Europi isto smijemo govoriti hrvatski, oni će prevoditi. Jedino što u Hrvatskoj ne smiješ govoriti hrvatski, sve je na engleskom, cijela Ilica, sve trgovine su samo engleske. Svi ljudi se prave važni, svi Hrvati znaju engleski, pa sramote. Engleski govori se Englezom, ali govori u Hrvatskoj hrvatski. Daj jelovnik na hrvatskom jeziku. Nam je oštećivati kulturu grada Zagreba, čovječe, sa opet novim tamo sramotnim nekakvim tržnicama i prodavanjem koje kakvih stvari ružnih. Glavni trg u Hrvatskoj gdje smo dobili Hrvatsku, gdje smo toliko izvikivali, gdje smo se borili, gdje je glavni trg grada Zagreba, pa da ga tako oštećuju, nekulturno gaze sa tržnicama. Ako Isus ne dođe, onda ćemo uvijek tako trpjeti. Imaćemo sve više i više fašističkih vlasti u Hrvatskoj. A fašisti su oni koji stalno žele rušiti sve druge vlasti, samo da oni dođu na vlast. Ko čovjek ružno govori protiv svake vlasti, ne mogu trpjeti da je neka vlast dobra. I da neka vlast treba vremena da nešto dobro napravi. Dakle, već u politici, ali onda i umjetnosti. Pa, recimo samo, ako se sjetimo našeg sveučilišta, zašto ni jedan čovjek na sveučilišta ne zna reći istinu o tome da budemo ono što jesmo? Zašto Hrvati žele biti Englezi ili se prave Englezi? Pa onda žele biti onda bježe iz svoje zemlje da bi tamo radili. Zašto? Kad je ova zemlja tako bogata, ova Slavonija prebogata, divna. Zlatno žito i plavo more. Poštovani slušatelji, kako vidimo, dakle, drugima navijestiti radosnu vijest se može samo ako si ti doživio Isusa kao radosnu vijest. Ali ne kao vijest, nego kao radosnu osobu koja ti je došla. Znate kako je dobro da papa, recimo, dođe u tvoju kuću kad dođe u Hrvatsku. Zar ne kako bi bio ti radosan? Odmah bi napravio i napisao na vratu, ovdje je bio papa. Ajmo pokušati, poštovani slušatelji, od danas upravo tako raditi, da zaista osjetimo Isus je živ. I Isus može promijeniti moju domovinu, moju Europu, moj svijet, čitavu zemlju. Ajmo se promijeniti, ajmo napraviti taj korak, hoćete? Hvala.